što je najvažnije, borac je šampion. Pa jeste, evo, osjećanja su još malo pomiješana, nismo uspjeli ovdje u našoj namjeri, na ovom jako neugodnom gostovanju možda malo, i mi smo pod teretom utakmice malo psihološki, nismo baš ni odigrali kako znamo, malo su nas putale neke druge stvari, nebitno. Uglavnom, tu je nešto kolala vijest da je nepovoljan rezultat u Živincama, tako da smo se evo iznenadili bukvalno vješću da je i Konjuh pobjedio. Čestitam ovom prilikom igračima Konjuha. I njihovom treneru. I njihovom treneru. Eto, ja sam jutro srekao Krušalu, nek samo jedan Unčanin pobjedi danas, to će za borac biti super. Eto, uspio je Konjuh da pobjedi izviđača i mislim da poslije svega viđenog mi ipak zasluženo smo osvojili titulu, pogotovo kad se zna da u svakom međusobnom susretu imamo bolji omjer sa sve jednom ekipom.